više od 2 milijuna civila protjerano iz Ukrajine zbog ruske invazije. Zamislite sliku, 2 milijuna ljudi znači jedan Pariz. Ovog trenutka Pariz je prazan. To su slike tih ljudi koji traže svoj novi dom. Procjene su Europske unije kako bi moglo više od 4 milijuna ljudi nastojati skloniti se od ruskih razaranja u Ukrajini. Neki kažu i više. Zahvaljujem svim našim prijateljima u Poljskoj, Mađarskoj, Moldovi, Slovačkoj i Rumunjskoj koji podnose najveći teret prihvata izbjeglica. Zahvaljujem i mojim Hrvatima na tome. Europska unija mora žurno aktivirati sve svoje mehanizme kako bi se tim državama osigurala materijalna i logistička pomoć u ovoj izvanrednoj situaciji. Moramo već sada razmišljati na koji način odgovoriti i osigurati da se izbjeglice iz Ukrajine integriraju u tržište rada, da je nastavak svih razina obrazovanja nužan za one najranjivije, djecu i mlade. Do danas smo u Hrvatskoj primili više od 2600 ukrajinskih izbjeglica i spremni smo organizirati ne samo smještaj, nego pomoć i školovanje na njihovom jeziku. Tijekom Domovinskog rata u Republici Hrvatskoj i rata u Bosni i Hercegovini, moja je zemlja primila oko 1 milijun prognanika i izbjeglica s ratom pogođenih područja. Mi znamo što znači patnja, strah i neizvjesnost. Svjesni smo bezumnog iskaza mržnje i neprijateljstva prema jednoj suverenoj državi i suvremenom narodu, čemu smo i sami bili izloženi prije više od 30 godina. Kolegice i kolege, sućut i empatija da, no svatko od ljudi ima ime i prezime i njihove su oči uprte u nas i naše postupke. Stoga je vrijeme da Europska unija pokaže svoju solidarnost i odgovori na ovaj izazov u duhu europskih vrijednosti.